Nove svlačione na igralištu nogometnog kluba Oroslavje trebale bi biti samo početak ulaganja u sportsku infrastrukturu u gradu. Svlačionice za tenisača, dječje igrališta i pomoćno nogometno igralište s umjetnom travom su sljedeće u planu. Za umjetnu travu zapravo smo sad u pregovorima sa projektantima. Teniske svlačione su glavni projekt isprojektiran ili je blizu kraja. Dakle, uskoro se bude predalo na građevinsku dozvolu. Čim vidimo kakvi budu troškovi, mogli budemo reći kad se bi to moglo početi raditi. Ali ono koje mi je važno za spomenuti i moram se zahvaliti. Kad smo počeli graditi ove svlačione, odlučili smo to se mora napraviti. Nismo čekali nikakve fondove, idemo to odraditi jer ako bismo čekali, čekalo se do sad, nemo i mi čekali. Otvorilo se natječaj Ministarstva sporta i turizma i oni su prepoznali ovaj projekt i projekt koji je inače vrijedio 540 tisuća eura, oni su dali, to jest dobili smo na natječaj 169 tisuća eura. Dakle, na isti taj način budemo i dalje radili jer nema smisla da projekti čuče u ladici. Teniske svlačione isto ćemo početi graditi ako budemo imali naravno sredstva. Ako se pojavi natječaj, javljamo se. Nedavno kad smo bili na potpisivanju ugovora za dječje igralište u Andraševcu, rekao sam, ako se pojavi kakav natječaj, javit ćemo se. I evo, jučer je otvoren natječaj Središnjeg državnog ureda za demografiju. I ako budemo prihvatljivi, nisu još stigli moji sve proučiti, prijavit ćemo se. Dakle, bit je da cijelo vrijeme se radi i da se lovi u svi živi natječaj. Jer tako možemo samo ići naprijed. Sve ovo doprinjeće tome da se djeca iz Oroslavja nastave baviti sportom u svom gradu i da ne moraju tražiti bolje uvjete u obližnjim klubovima, kao što je to slučaj s mnogim mladim nogometašima. Pa kod nas u zadnje vrijeme porast je djece. Makar nam je recimo prošlu godinu puno djece otišlo u Zaboku Krapinu, jer su napravili umjetnu travu, imali su bolje uvjete. Sad, evo, krenuli smo s svlačionama, išli bomo sad na pomoćno igralište, nadamo, samo da nam se naši djeca iz Oroslavja vratiju, mi ne trebamo djecu izvana. Svi su dobrodošli, ali samo da se vrate, imamo barem 20 odličnih igrača Zaboku, Krapini, Bistri. Da se oni vrate, to bi već bilo super. Sve zajedno je 150 registriranih članova. Imamo 7 dobnih kategorija, sad se u zadnje vrijeme sve mlađe i mlađe, već imamo grupu koja su predškolska djeca. U klubu imamo Limače, Zagića, mlađe pionire, starije pionire, kadete, seniore i veterane, koji nažalost su sad, mislim nažalost ili na sreću, najbolje u zadnje vrijeme rezultate imaju veterani. Ali sad bi mlađi kad budu vidjeli da su svlačione i da se delo budu valjda i oni se popravili. To nam bi puno značilo, umjetna trava za klince, za mlađe kategorije. Seniorska momčad trenutno se nalazi na 6. poziciji prve županijske lige u kojoj nastupa 10 klubova. Cilj je sad ovu sezonu osigurati opstanak i sredinu tablice, a onda drugu godinu, ako se bude riješilo i pomoćno igralište, svlačione jesmo, da bi probali napasti vrh. Pored ulaganja u sportsku infrastrukturu na području grada, u tijeku su i drugi važni projekti. Ono koje je nama sad prioritet, trenutno imamo i asfaltiranja poslije aglomeracije, konačno se taj projekt završava. Završava se i nogostup, isto kapitalan projekt 1100 metara nogostupa od Krušljevog sela do Gornjeg Oroslavja, asfaltira se. A ono koje zapravo svi, ja vjerujem svi stanovnici, najviše iščekuju, poslije vrtića je reciklažno dvorište koje budemo, ja se nadam, uskoro potpisali ugovor da bude sad sve dobro s papirima i s ponuditeljima, da možemo to završiti, a vjerujem da krajem godine bude početak gradnje i dječjeg vrtića. Tako da sve je puno projekata, puno se radi i samo nek bude zdravlja. Svega ostalog bude. Ulaganje u sport svakako će doprinijeti zdravstvenim benefitima stanovnika Oroslavja.